tržište ostaje. Ali, vidjeli smo sad, govorili smo o cijenama, tržište, nažalost, nije adekvatno onome što građani ove zemlje mogu uplatiti. Zato treba zadržati modele koji su kvalitetni, kao što je POS, koji je počeo prije 20 godina za vrijeme SDP-ove vlade, treba maknuti ovaj model APN-ovih kredita koji je samo podigao cijenu stanova i treba napraviti niz programa. Od stanova koji bi bili namijenjeni isključivo najmu, preko stanova koji bi bili namijenjeni tome da ljudi u njima mogu boraviti 5 godina uz plaćanje najma i onda odlučiti hoće li ih otkupiti, do posebnih ciljanih stanova koji se grade za potrebe deficitarnih zanimanja, potrebe starijih osoba kojima je nužan smještaj pod posebnim uvjetima itd. Naravno za socijalnu kategoriju. To zahtijeva velika izdvajanja iz državnog proračuna. Po ovom programu kojeg SDP predlaže, mi bi mogli godišnje graditi 15.000 stanova. Ali ova politika, i to mora biti potpuno jasno, ovo nije politika koja će promijeniti stvari preko noći. Ovo je politika koju po uzoru na jedan grad Beč, koji je s njom počeo prije stotinu godina, ovo je politika koja mora biti tu za generacije. Odgovorna, dugoročna, koja će osigurati da građani Republike Hrvatske više ne budu u situaciji kao sada, da krov nad glavom mogu dobiti jedino, i to je ružno za reći, ako im netko u obitelji umre i onda stan naslijedi.